Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Jedan od najdojmljivijih izložbenih prostora posjetiteljima sajma Ambijenta predstavio je ideje i rješenja koja oduševljavaju. Baš kao što je i našu ekipu oduševio razgovor s dizajnerskim timom tvrtke Incolor. Incolor je obiteljska tvrtka koja posluje 20 godina. Naše područje rada obuhvaća potpuno uređenje interijera, od idejnog rješenja do završne izvedbe. Posebno bih naglasila kako smo posljednjih 5 godina našu ponudu upotpunili izradom dizajnerskog namještaja, kuhinja, dnevni boravaka, kupaonica te ugradbenih ormara i kreveta. Saslušati želje klijenata i pretvoriti ih u realna dizajnerska rješenja prilagođena prostoru, izazov je kojem ovi umjetnici interijera pristupaju sa strašću, ali i na najvećoj profesionalnoj razini. Filozofija našeg dizajnerskog tima je prilagoditi se željama klijenata, ali i sugerirati optimalna rješenja. Dakle, najvažnija nam je suradnja s klijentima. Kuhinje tvrtke Incolor pričaju jedinstvenu individualnu priču. One su izlet u carstvo doživljaja, mjesto eksplozije osjeta i najživlji komunikacijski centar životnog prostora. Uz najkvalitetnije materijale, vrhunsku izradu, najmodernije uređaje, neograničenu garanciju te ergonomsku savršenost i estetski sklad, prilagođene su potrebama klijenata. Naravno, iznimno je važno osobno doživjeti dizajnerska rješenja koja oduševljavaju. Showroom tvrtke Incolor nalazi se u neposrednoj blizini Zagreba, tek 15 minuta vožnje od središta grada. Tamo je naša tvornica te izložbeni salon. Ovdje posebno naglašavaju kako je uz dizajn vrlo važan odabir materijala. Primjerice, kuhinja istog dizajnerskog rješenja može biti u čak 5 cjenovnih razreda. Dakle, naša ponuda je vrlo prilagodljiva. Zadovoljstvo predstavljanjem na sajmu Ambijenta, 43. međunarodnom sajmu namještaja, unutarnjeg uređenja i prateće industrije, bilo je očito. Nakon brojnih izlaganja na sajmovima diljem Europe, ove smo se godine odlučili predstaviti i hrvatskom tržištu na sajmu Ambijenta. I jako smo zadovoljni organizacijom i posjetom. Uvjereni smo kako su zadovoljni bili i brojni posjetitelji izložbenog prostora tvrtke Incolor, kojima se pružila prigoda da iz prve ruke upoznaju kreativni rad ovih majstora struke, čija su nas idejna rješenja zainteresirala i oduševila.